Ljubitelji vjeverica, pozor! U novoj epizodi saznajte kakve sve vjeverice postoje i što smo posudili od njih, čemu služi rep, kako izgledaju vjeverići top modeli, kako je kad ti se vjeva useli u kuću, te čime se bave najveće vjeveriće sportske zvijezde. Pametan kao vrana, hrabar kao jež. U utorak u 20.15 na Prvom.